Aladin se na drvenoj platformi ispred zakona i je ostavio ovu hranu. Ljudi, ovo što sam... To nije uranak. Tu ću malo ložište napravim za ovaj... Moram dignu ovu mahovinu. Ona se jako tako teško suši. Ovdje je mokra, ovdje nema sunca, jer sam napravio ovdje ljetne ovadima. Za ljetne uslove hladovine. I pa pratim. Ovo, kako je svježe ovdje. Da zbrknemo ovo svijetlo. To. Evo nema koliko kiše, još jedan test, bio raširio uređu za spavanje cijeli, ljudi ima sređe, nema ljudi, drži ko boca, nema ako je pravio, dobro kako i stoji. Nema ne pušta, drži ko boca, onako vas pasala i godina dana i nešto jače, par mjeseci, jer kada napravi ovaj zakon. E, ništa, idem se, Boga mi čas sunčar, ovo sunce ugrijalo u peklu, idem se lijepo gore sunčan, vidi koga sa plekom, uzmemo malo vode i nešto malo hrane, imamo, pa ću kasnije to dignuti u pošu kamenu. Na sitnih kamenčića moram pođe skupiti malo drva, lijepo je tu sjedan drvenoj platformi, da su malo svježije noći, pored vatreno prespavanje, napuni se malo toplote, kad još nisu one velike zime, da se mora ložiti unutra ovaj. Idemo će sunčanje, dok je ovo, želja sam sunca.